ona će o tome više reći, ja mogu samo reći da evo, mi smo klub koji nije podržao ovaj zakon o obnovi, koji se pokazao i za kojeg je sam državni tajnik rekao da je, da se pokazao promašenim. Žalosno je da se toliko dugo čekalo sa donošenjem novog zakona, vrlo vjerojatno nisu bili spremni priznati pogrešku s tim zakonom. Mi smo cijelo vrijeme tvrdili da se i u okviru postojećeg zakonodavstva može provoditi obnova, naravno ako imate sposobne ljude za to. Mi imamo sada činjenicu da niti u gradu Zagrebu, niti na Banovini obnove nema, da je rušenje objekata naplaćeno 3 puta skuplje na Banovini. Postavlja se pitanje je li tu bilo pogodovanja, kome se pogodovalo. Isto tako da od obnove zapravo na Banovini nema ništa. Sve što je obnovljeno, obnovljeno je u privatnoj inicijativi. Sam sam bio na jednoj kući u blizini Petrinje koja je izgrađena privatnom inicijativom, a i dalje postoje svi oni problemi kojima sam svjedočio dok sam bio na Banovini, dakle da jedan dio ljudi još uvijek nema sanitarne čvorove u svojim kontejnerima, da jedan dio ljudi još uvijek nije dobio te zamjenske objekte. I evo, mi ćemo i dalje ovdje kao predstavnici naroda na Banovini upozoravati na sve to i kroz same rasprave, ali ovdje u Saboru kroz konferencije za medije. Ali prepuštam Luci, mislim da je najbolje da netko s terena koji tamo živi kaže koji su problemi. Hvala Nikola, hvala medijima. Mi iz Banovine, ja sam u ime svih građana koje zastupamo, došla tu javno reći da ove izmjene zakona su kozmetičke i koruptivne. Nema kriterija, kriteriji su nula. Nema odgovornosti i obveza nijednog državnog tijela. Apsolutno nema obnove. Mi još uvijek tapkamo na mjestu i ovo je apsurd što se događa. Ovo je samo pogodovanje građevinskim lobijima, po našim mišljenjima. To su mišljenja nas građana iz Sisačko-moslovačke županije. Mi nemamo vremena. Mi smo trebali juče imati krovove nad glavama, a premijer juče kaže da je svima obećano i svima ponuđeno da žive u sigurnim i čvrstim objektima. Nije istina. Oni, na primjer, nude samohranoj majci da živi negdje na moru koja ima redovan posao u Sisku i ima dijete. Mi ne možemo tako nešto dozvoliti. Znači, oni nas rade na iscrpljivanju, rade na osiromašenju i na kraju da se odselimo. I jako im dobro ide. Nažalost,